10 sati i 40 minuta, dragi slušatelji, na drugom ste Hrvatskog radija, slušate emisiju Gladne uši. A u Gladnim ušima, kao što sam i najavio na početku današnje emisije, iz sata u sat zanimljivi gosti. Prvi je došao Boris Borković. Boris, dobar dan i dobrodošli. Poštovanje, dobar dan. Najavio sam vas kao super heroja iz Zagreba. U 4 godine otkad bolujete od multiple skleroze, naučili ste da ne postoji nemoguće. No, idemo se vratiti u 2009. godinu. Vaš život je bio u normali sve do tog jednog jesenjeg dana. Naravno, što se tiče toga, znači 2009. dijagnosticirao nam je multipla skleroza. Kada su se pojavili prvi znaci da nešto nije u redu s vašim organizmom? Prvi znaci su se pojavili u biti sa 18 godina, to je mnogo ranije. Što se tiče toga, ja sam počeo zavlačiti lijevu nogu, znači dole u ligamentima, otežano hodanje, ali ništa onako za opterećivanje. To je bilo onako više ozljeda meniskusa ili ozljeda nečega, što sam bio na pregledu, pa su rekli sumnja na meniskus. Prvi jasan znak pojavio se prigodom vožnje u automobilu. Tako je, to su se javile dvoslike. To sam išao iz škole i prvenstveno cesta mi se počela razdvajati. Znači, jedna traka mi se počela razdvajati u dvije, gdje sam stao na sred ceste, upalio sva 4 žmigavca i ostao sam staja dok mi se normalno nije resetirao vid, jer sa dvoslikom normalno. Znam kak cesta izgleda i još čudno mi je bilo. Što ste pomislili u tom trenutku? Pa da nešto ne valja, da nešto nije u redu. Što se tiče toga, mislio sam ili umor, možda je umor, možda je, ne znam, ne bi mogao opisati. Pa ništa ozbiljno, jer to se vratio vid nakon 2 sekunde. Zažmirio sam, stabilizirao sam se i vid se je vratio. Da je nešto ozbiljnije, osjetili ste nešto kasnije prigodom čitanja? Isto prigodom čitanja riječi su mi se počele onako mutiti pa razdvajati, onak neka nešto čudno, neopisivo, baš dvoslika sa zamućenjem, tako da to je dosta onak tragično. Kad čovjek ne može sam sebi objasniti šta mu se događa. Ali onda ste odlučili otići na temeljiti pregled? Ne, to se dogodilo, bio sam radio, dole sam slagao stan sa ocem, gdje smo otišli u kafić kad smo složili, popili piće, vraćali se nazad i išao sam iz auta, normalno izlaziti van i odjednom samo noge su mi se odrezale, gdje sam pao na dupe, no. I otac je rekao kao, pa ne, digni se, nemoj me zezat, digni se, šta izigravaš. I ja sam se probavao dići i nisam se mogao dići, da me onda on isto ko dijete, ko da imam 3 godine, uzeo u naručje, ništa, idemo u bolnicu. A pošto ja cijeli život se vučem po bolnicama... Vi ste inače medicinski tehničar? Naravno, medicinski tehničar. Nisam ni na kraju pameti pomišljao da bi to mogla biti multipla. Nešto neobjašnjivo, kako odjednom mi se noge ocijekle, praktički ko da mi noge ne postoje. Gdje sam otišao u bolnicu i u bolnici sam bio 2 tjedna, tako nešto. Gdje su napravili lumbalnu punkciju, gdje su radili obrade, magnetska rezonanca i sve moguće one standardne obrade za multiplu ili za bilo kakvo oštećenje mozga. I nakon 2 tjedna došao je nalaz i dokazalo se da ima multiplu, što je normalno bila strašna depresija. Bili ste na antidepresivima? Na antidepresivima sam bio naravno zbog bolničke depresije. Mislim, čovjek koji je trčao 33 atletska kruga s ovim prijateljem što me nosio na treninge, odjednom ne može ustati iz kreveta. Jednostavno, ko da noge ne postoje. Članovi vaše obitelji bili su uz vas? Jako veliku zahvalnost dugujem članovima obitelji, otac, majka, tetak, teta, ujo, ujna, svi su baš uz mene bili. Cijelo vrijeme i zalagali se, sad kad vide šta sam uspio postići, dive se. U tim vremenima ste razmišljali, budimo grbi do kraja, život je sranje. Tako je, to sam bio izjavio u novinama, šta će na ovom svijetu jedna osoba koja ne može napraviti apsolutno ništa. Koja može samo ležati doma, gledati televiziju i biti ko parazit obitelji. To je onako taj najdepresivniji trenutak i to je potpuno krivo razmišljanje u toj dijagnozi. Jer što je čovjek depresivniji, ulazi u depresiju i jednostavno se ne može izvući iz nje.
Njegovo postojanje doživljava takav slom da je to strašno. To ne mogu opisati, to stvarno ne želim ni jednoj osobi na ovom svijetu. Uz činjenicu da imate i malog sina. Naravno, moj ponos i prvenstveno zbog njega, on mi je motiv zbog kojeg guram dalje i zbog kojeg sam uspio napraviti što sam do sada napravio, ali ovo je tek početak. O tome ćemo naravno razgovarati i u nastavku današnje emisije Gladne uši na Drugom Hrvatskog radija, u kojima gostuje Boris Borković, kao što smo ga i nazvali, vjerujte mi s razlogom, superheroj iz Zagreba. When you're searching for the
10 sati 51 minuta, dragi slušatelji, na drugom ste Hrvatskog radija, slušate Gladne uši, u kojima je danas moj prvi gost Boris Borković. Boris, prije 4 godine nakon pregleda liječnici nisu imali dileme, Boris ima multiplu sklerozu. Riječ je, dragi slušatelji, o autoimunoj kroničnoj upalnoj bolesti koje se ne zna točan uzrok, a usto se simptomi i njihova učestalost razlikuju od osobe do osobe, a provjeren ni siguran lijek nažalost ne postoji. Bolest napada središnji živčani sustav koji prenosi informacije između mozga i drugih organa, zato oboljelima slabi vid, trnu i slabe ruke i noge. Živčani produžeci obloženi su mijelinskom ovojnicom, a upravo ona kod oboljelih od multiple skleroze nepovratno propada. Osim gubitka vida, kao što ste čuli, Boris je gubio snagu u rukama i nogama. Počeo nestabilno hodati, koordinacija pokreta Boris je bila je narušena, počele su vam se javljati vrtoglavice i pojačano drhtanje ruke. I onda ono najbolnije, padanje u krevet. Da. Međutim, sada stvari kreću drugim putem. Događa se jedan dan u kojem bi neki rekli, bilo je to klik. Pa bio je klik, naime, moj prijatelj, sad će me vjerojatno razbiti zato što ću mu reći ime i prezime, inicijale, Siniša Jakšić, me je jednostavno pokupio, to je bilo 2012. u 11. mjesecu, znači bila je zima, dečko je imao auto i sve, došao je do mene jer smo zajedno prije konstanta trenirali. Košarka, nogomet, vježbanje, apsolutno sve zajedno i onda je došao po mene i rekao: Buraz, ja tebe ne mogu gledati više ovako, ideš vježbat. Normalno uzame, pošto sam bio nesposoban, uzame u auto, otfuro me na Svetice i posjeo na atletsku stazu. Ja rekao: Buraz, kaj ću ja sad raditi, gleda tebe kak ti trčiš. Kažem: pa dobro, gledaj mene kak ja trčim, a broj zvijezde, broj nešto, nemam pojma. I tako kad je on trčao 10 krugova laganim tempom, to traje cijelu vječnost kad čovjek sjedi i gleda. I tako, stao sam se u ženski stav za sklekove, možda malo zvuči onako komično za muškarca da počinje raditi ženske sklekove. Prva 2 skleka, normalno, automatski, poljubio sam pod, pao sam dole, jer jednostavno ruke nisu imale snage. Jednako tako i leđa i apsolutno sve, jer sam bio potpuno nemoćan. I cijelo vrijeme mi se provlačilo kroz glavu, pa ja sam bolestan, ja ne mogu ništa, jednostavno sam sebi sam bio depresiju i potpuno krivu sliku sam imao cjelokupnom svijetu. Kao, pa šta ću ja opet, i opet se ponavlja ona priča, pa šta ću ja ovom svijetu kada sam potpuno nesposoban. Dok bi se, po recimo kraj 11. mjeseca, potpuno gledište promijenilo, di bi umjesto tih ženskih sklekova počeo raditi trbušnjake. On vas je dovodio i naravno, na Svetice. Vozio me s autom. Bio je uporan u tome. Naravno, i tu sam mu jako zahvalan. Jednako tako je i moj brat, koji je 6 godina mlađi, isto, ne znam kako, bez te 2 osobe jednostavno ne znam kako bi ja uspio napraviti ovo što sam napravio danas. Počelo je od ženskih sklekova i onda ste osjetili da se nešto događa u vašem tijelu? Na bolje, vježbajući? Lagano, pa počeo sam nekako onak se sretnije osjećati. Normalno, čovjek kad odvježba, umornije, nekako kroz mjesec dana tijelo se malo ojača. Makar to bili ženski sklekovi, ali jednostavno koordinacija pokreta je bila kvalitetnija. Onda su bili trbušnjaci, gdje je jako dobro za to jačanje trupa, kod multiple je to jako zahvalno. Gdje me onda počeo voziti na dipove i zgibove, što će moji kolege kasnije pričati o tome. Gdje sam upoznao isto jednog čovjeka koji je sad team lider, timski voditelj, u kojem sam timu, tako da pokazivao mi je vježbe. To je čovjek koji ćete čuti telefonski, Petar, koji mi je pokazao kako se pravilno vježbe izvodi. Naime, ja nisam mogao uopće na paralelne šipke skočiti gore da uđem u dip. Borise, sjećate li se dana kada ste po prvi puta nakon duge 4 godine stali na noge? Pa čujte, što se tiče toga, teško da bi se sjetio, ali jednostavno sam izbrisao to. Što se tiče tog stajanja na nogu, kod multiple nije problem snage stajanja na nogu, nego koordinacije, jer jednostavno balans propada. Čovjek sa multiplom kad stane na noge jednostavno pada na stranu. Jednostavno nema taj balans stajati na mjestu. Tako da je to je dosta velika razlika. Znači,
A ta koordinacija vašeg tijela je zasigurno velikim dijelom našla svoje razloge i potporu u vježbama koje ste radili street workouta. Naravno, što se tiče street workouta i ljudi koji me okružuju, naime kasnije ćete isto čuti čovjeka koji će doći ovdje u studio, koji mi je isto bio pokazivao vježbe, kako balansirat, kako hodat, kako jačat donji dio nogu, kako usmjeravat pokret i sve. Znači, dečki su se bavili vama? Pa u neku ruku i da, jer ja sam bio došao tamo onak, praktički bio sam preplašen. Mislim, ljudi su tamo radili, ja nisam mogao napraviti jedan čučaj. Ovoga trenutka kraj telefona imamo čovjeka kojega ste spomenuli malo prije. Da? Petra Đerića. Petre, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Petar pri telefonu. Pozdravljam vas sve u studiju i slušatelje. Poštovanje, kolega. Hvala. Uzvraćamo lijepim pozdravima i ne znam je li vam poznato, a sada ću i to otkriti slušateljima na drugom Hrvatskog radija. Čista koincidencija, ali vaš dragi prijatelj i moj gost Boris Borković danas slavi rođendan. Da, naravno da znam, naš super Boris. Da. Evo, mogu mu i javno čestitati rođendan. Pa dočuli smo se ujutro. To je najbolje već po treći puta danas. Pa hvala lijepo, pa koliko ću ti puta morat onda cugu kupiti? Pa morat ćemo još jednom na Sveticama u bazi. Pa normalno. Dobro da slušatelji to odmah razumiju, cuga znači 10 zgibova. Petre, ispričajte nam vi kako je to izgledalo kada ste po prvi puta na atletskoj stazi na Sveticama ugledali Borisa. Pa u principu Boris je došao k nama, znači na trim stazu. Dakle i tamo, mislim, došao je k nama, gledao je što mi radimo, gledao je dečki kako treniraju. Vidilo se, mislim, interes je kod njega odmah vidio, pokazao interes, on bi to volio raditi, htio bi vježbati s nama. Što ste vi tada pomislili kad ste ga vidjeli u kojoj je kondiciji, da ne kažemo, u teškom stanju? Pa gledajte, kod tog sporta je najbitnija volja. Znači, uvijek tu postoji, dakle, nekakav početni stadij, dakle, jer nije bitna nekakva fizička sprema, bitna je volja samoga vježbača, uvijek se nađe nešto, dakle, pomoću čega se dođe do nečega naprednijeg. Jeste li vi bili skeptični na pomisao na to da će Boris možda jednoga dana ponovno stati na svoje noge? Pa ja u Borisa vjerujem od samoga početka, jer, dakle, ona njegova volja, mislim, neopisivo, jel? Dakle, čovjek nema nekakve kočnice, da tako kažem, u svojoj glavi, nego, dakle, on ako si nešto zacrta, on će to i napraviti. Dakle, čovjek bori se sam sa sobom i pobjedio je sam sebe. Rekao bih to tako. Čovječe, Bura, sad sam se umislio. Gle, to je samo istina. Znači, sve što si postigao, da nemaš tu volju, da nisi tako jak, ne bi postigao ništa. Dobro, sad i da slušateljima obećam, ali to je tek početak. Tek sam na nuli, sad tek krećem sa radnim akcijama. Evo vidite o čemu vam pričam. Da, Petre, čujemo. Vi ste mu zasigurno dobrim dijelom pripomogli da krene u vježbe koje su pomogli Borisu da ponovno stane na svoje noge. Pa naravno, da, mislim, svi zajedno tu, ne bih htio izdvajati ni sebe ni nikoga druga, mislim, svi smo mi tim, svi smo jedna ekipa, zajedno smo radili sa njim, pokazivali mu vježbe, pomagali prilikom izvođenja vježbi, jer naravno nije odmah mogao, ali eto, sa vremenom, dakle, i svojom voljom i trudom, svakodnevnim dolascima, čovjek je postigao stvarno zavidne rezultate i napreduje svakog dana sve više i više. Zasigurno je... Ispričavam se, izvolite, Petre. Kažem, počeli smo znači sa tim nekim osnovnim vježbama što smo pokazali, tipa različiti izdržaj, čisto da navikne tijelo na daljnje napore i znači s vremenom on je išao na sve naprednije vježbe, da bi evo danas radio i teže varijacije zgibova, i sklekove i osvajao nagrade. Dakle, mislim, svi smo zadivljeni sa njegovom upornošću, trudom, radom, svaka čast Borisu. A Boris je zasigurno i vas, Petre, naučio da ne postoji nemoguće. Da, pa to je izreka samih Svetica workouta, dakle, nemoguće ne postoji. To je ono što i uvijek govorimo, znači bitna je volja i što čovjek sam sebi sugerira. Ako ti sebi nešto zacrtaš da ne možeš, ti to nećeš niti moći. Ako ti vjeruješ u nešto i da to možeš, dovoljno se trudiš, uspjećeš. Tako je. Petre, hvala vam što ste nas se na kratko pridružili danas u Gladnim ušima drugog programa Hrvatskog radija. Vježbajte i dalje, marljivo na svojim Sveticama Street Workout. Hvala vam, eto, i želim i vama, pošaljem sve pozdrave i ugodan ostatak dana i puno pozdrava, eto, Borisu i svojoj ekipi u studiju. Ajde, Buraz, vidimo se. Vidimo se u bazi. Lijep pozdrav. Bok.
Ugodan dan. That's the way I like it, baby. I don't want to live forever. And don't forget the Joker. Slušatelji, 11 sati i 3 minute na drugom ste Hrvatskog radija, slušate Gledne uši u kojima su danas moji gosti Boris Borković, superheroj iz Zagreba, kako smo to rekli nekoliko puta tijekom današnje emisije, a sada su nam se pridružili i njegovi prijatelji Mari Vlahović i Marko Petronić, predsjednik Hrvatskog Street Workout Saveza. Dečki, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, danas pričamo o vašem superheroju, po svemu sudeći ponosu svih vas koji trenirate street workout na Sveticama. Marine? Pa gledajte, Boris je prije svega znači čovjek koji je svom voljom i snagom pobjedio tu bolesno, a street workout se pokazao kao idealan alat za to. U onom fizičkom smislu, znači nekakvo eksperimentiranje sa utezima, nekakav drugi sport ne bi bio dobar. Ovdje on sam, pošto je to autoimuna bolest, znači bolest koja zapravo, s kojoj on napravo samo tijelo iz nekih neobjašnjivih razloga se pojavljuje, on je na neki način sam postepeno dozirao koje napore može raditi i kako se može naprezati, i s vremenom je zapravo s jedne razine rehabilitacije došao na jednu zapravo natjecateljsku razinu, što pa je čak i nastupao ovog ljeta na takmičenjima i osvojio i medalje u disciplinama dipseva, mislim, ako se ne varam. Nije, Nero, push-ups i diamondi. Znači uski sklekovi i Diamond, znači u obliku dijamanta. Znači, zanima je, Marine, vi ste se bavili raznim sportovima i onda ste se odredili prema street workoutu. Zašto? Pa htio bi zapravo ovaj odgovor na ovo bitno dati tako da se vratimo malo u prošlost. Ja sam u 7. osnovne dolazio na Svetice, to je bilo prije, tako sada već ima 20 godina, možda i više. I tamo je bio jedan profesor mog njemačkog jezika iz moje osnovne škole, s kojim sam ja inače imao ovako jedan odnos, ja sam njega, mislim, nije toliko plašio, bio strog profesor, dao je imao visoke kriterije, a ja sam ovako, tako, kao učenik sam bio recimo
solidan, ali s tim njemačkim sam imao problem uvijek i s njime. I kad je on mene vidio tamo da ja svaki dan dolazim i vježbam i tako dalje, počeo me iznimno više poštovati i mi smo nakon toga imali jedan drugčiji bolji odnos i rekao je mi je tada to što radiš, to što činiš, što stalno dolaziš sad tu na te svetice, znači tokom praznika i sve i vježbaš, to je veoma bitno za život i za karakter, to će ti u životu pomoći. Ja sam već ranije počeo sa sportom, tako da je trening je dio mog života i nešto bez čega ja ne mogu. Sad zašto street workout? I zbog čega je on bolji za razvoj karaktera od ostalih sportova, ali u društvenom smislu, znači ima veći utjecaj. Zbog čega to nije, ne znam, neki drugi sport. Zbog toga što je on prije svega dostupan svima. Vi se ne morate, znači on je besplatan. To je osnovna stvar, možda zvuči ne toliko bitno, ali veoma je bitno u današnje vrijeme, znači to je sport koji je besplatan. On je ujedno nudi ne samo besplatno treniranje, nego i besplatnu edukaciju strane onih koji su već puno dulje u tom sportu. Znači, vi pristupate jednoj zajednici koja vas obje ručke prihvaća, koja vam nudi vrijeme, nudi svoje vrijeme, nudi svoje znanje da biste se razvijali kao sportaš i kao čovjek. Znači, nudi vam ujedno i natjecanje da biste nečemu težili, da biste, što je osnova, znači ako imali motiv da budete još bolji, znači da možete raditi evaluaciju svojeg napretka. I još jedan primjer ću vam dati, recimo zašto se street workout. Ima jedan park u gradu kraj Zagreba, u kojem su se okupljala mladež često je tamo. I ja sam jedno vrijeme dolazio vježbati i oni su me gledali i s vremenom su počeli sa mnom raditi te vježbe, zgibove i tako dalje. Radi se o dečkima od recimo 17, 16, 18, 19, 20 godina koji su nažalost dosta problematični. Oni nisu to svojim izborom, nego tako jednostavno. Neki su bili po popularnim domovima, imaju raznih problema i oni su sada se našli u situaciji da ima nešto u njihovom životu što ima čvrste temelje, što je pozitivno, što je jako, što ih odvlači i što im daje snagu da se nose svim tim problemima. I počeli su trenirati i vidite promjene na karakteru, na načinu življenja, stilu života. To vam je direktan efekt street workouta koji ne možete dobiti u drugim sportovima, jer kažem, oni se ne bi pronašli u boksu, možda u nečemu drugome, nisu svi za sve sportove, ali u street workoutu stvarno razne populacije ljudi mogu biti, znači, korisnici tog, tih benefita tog sporta, eto. It's just a dusty road.
11 sati, 11 minuta, na drugom ste, dragi slušatelji, slušate emisiju Gladne uši. Moji gosti danas su Boris Borković, Marin Vlahović i Marko Petrunić, predsjednik Hrvatskog Street Workout Saveza, ali naravno zvijezda ovog dijela emisije je Boris Borković, koji je u 4 godine otkad boluje od multiple skleroze naučio da ne postoji nemoguće. 6115522001 predbroj za Zagreb. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Enes na telefonu, jel mogu dobiti gospodine Borkovića da mu postavim par pitanja? Boris vas sluša, izvolite. Recite. Evo ovako, gospodine Borkoviću, baš me fascinira vaše to ozdravljenje, kako ste to uspjeli, pa bih htio pitati vas kako je do tog došlo ukratko, jer imam sestru koja boli također od multiple skleroze. Ovako, znači imam 26 godina. Koje je vaša sestra godište? Ona ima 46 godina. Pa ovako, ja sam krenuo znači sa laganim nekim vježbama istezanja i samo to nije znači ozdravljenje, nego zalječenje. To je dosta teško ozdraviti se od nečega što nanosi štetu na mozgu. Znači to je neki tip feler bio, ali ublažavanje simptoma, znači da nema više onih drhtavica, da se ojačaju mišići, pretežito znači neka aktivnost da čovjek malo ojača tu muskulaturu i koordinaciju pokreta. I prvenstveno prehrana, jer dosta toga znači je uloga prehrane. Ne znam, meni se prehrana bazira sad dosta na ribi, na smanjenim ugljikohidratima poput tijesta, na većem konzumiranju znači proteinske baze. Znači potrebna je energija, ali ne ona energija koja devlja. Ok, mogu vas malo prekinuti. U mene je sestra u invalidskim kolicima već, ne znam, neko dugi niz godina, već 6-7 godina. I sad me zanima kakve su šanse tu za napredak. Ja sam isto bio bi presretan da ona samo hoda. Ona uopće ne mora šta je tam. Enes, ispričavam se, moram se uključiti ovaj razgovor. Naime, po svemu sudeći očito je da je ova bolest o kojoj danas pričamo podosta individualna, kada je čak i riječ o tome kako se i na koji način boriti protiv nje. Tako da evo, ja bih predložio, ostavite nam broj vašeg mobitela ili telefona u studiju, u našoj režiji, a onda se kasnije možete čuti i s našim Borisom. Nazvao privatno, ako on vodi dati broj telefona, ja bih... Može, dogovoreno je. Hvala vam što slušate drugi Hrvatskog radija, a broj telefona ostavite u našoj režiji. Ono protiv čega se Boris ne može boriti je društvo, zajednica. Boris je medicinski tehničar, posla nema. Posla nema, znači sa licencom, sa cjelokupnom srednjom stručnom spremom koju imam završenu. Bilo da sam predao papire. Naravno, ne zamjeram, ali opet postoje radna mjesta koja bi ja mogao obavljati posao, znači šalter i tako dalje i tako dalje. U medicini meni su apsolutno sva vrata zatvorena, jer jednostavno... Kako živite? Pa, hvala Bogu na roditeljima. Roditelji, evo i brat mi je počeo raditi što se tiče toga, pa onda kak se kaže, i šupljeg u prazno se pretače, jer kakva je situacija nije baš obećavajuća. Tako da na burzi sam, vodim se kao normalni nezaposleni čovjek, a niko ne želi zaposliti. Da, ja vjerujem, a složit će se mnogi koji slušaju današnju emisiju Gladnih ušiju u kojima je gost Boris Borković. Kako je Boris, slažete se i vi dečki, zar ne, u najmanju ruku zaslužio da kao nagradu za svoju upornost i vjeru da se može pobijediti i nemoguće, zaslužuje barem jedan poziv za danas sutra adekvatan posao. Pa gledajte, mislim samo da kažem jednu jasnu stvar. Boris je izniman pojedinac koji je svojim pobjedu nad bolešću dokazao da je jak karakter i jaka ličnost. Znači tu se ne radi o tome da bi netko samo pomogao Borisu, da se zaposli kao da bi učinio dobro djelo, nego da bi pomogao bi sebi, jer kad bi imao takvog čovjeka kao svog zaposlenika, mogao bi očekivati od njega ozbiljne rezultate. Ja ću izaći sad jednu svoju misao, a ne znam, vjerujem, složit ćete se, nerijetko puta gledajući vas koji vježbate na otvorenim terenima, gledajući ljude koji svakodnevno dolaze vježbajući u fitness centrima, kada bi bio u prigodi birati ljude koje bi trebao zaposliti u svoj tim, onda bi to bili upravo ti ljudi koji svaki dan dolaze i po kiši i po snijegu, vježbaju svojih sat, dva, oni bi zasigurno bili prava garancija samodiscipline i vjere u ono što rade i dokaz toga da zaslužuju pozvati ih u posao. Slažete se? To je ona izjava, mogu bi se citirati Marka, znači kada je rekao da street workout
zapravo na neki način stvara lidere zajednice, ljude koji unutar svoje zajednice djeluju i čine neke pozitivne stvari, razvija njihov karakter upravo kroz to, kroz tu upornost, kroz tu volju da se stalno dolazi na treninge neovisno o vremenu, godišnjem dobu, uvjetima, zdravstvenoj situaciji, obiteljskoj, financijskoj, ovo i one. Dragi slušatelji, ako imate neku ideju kako i na koji način pomoći našem Borisu, 611-5522-01 predbroj za Zagreb, ne u samoj emisiji, može i nakon emisije, ali vjerujemo da će se možda dogoditi i takav jedan poziv. Malo ćemo zaspirati, a onda se vraćamo natrag u razgovor o Street Workout Savezu, koje vi danas i goste, njihov predsjednik Marko Petrunić. Jedanaest sati 21 minuta, dragi slušatelji, na drugom ste Hrvatskog radija, slušate emisiju Gladne uši u kojima su danas gosti Boris Borković, Marin Vlahović i Marko Petrunić, predsjednik Hrvatskog Street Workout Saveza. Marko, nekoliko riječi o Street Workoutu. Po svemu sudeći, riječ je o vježbama na otvorenom koje iz dana u dana postaju sve popularnije. Točno. Dakle, tu dijelimo prije svega onaj vježbački dio i društveni. Onaj vježbački dio u svojoj osnovi nije nov. Dakle, zgibovi, čučnjevi, propadanja, vježbanje na otvorenom kao takvu postoji stotinama, ako ne i tisućama godina, još do starih Rimljana i Greka, ne?
ali nove su te varijacije, novo je usklađivanje sa muzikom, nova je koreografija na spravama, ali ono što je također novo i što je puno veći potencijal od tog vježbačkog aspekta je onaj društveni. Tu se sami vježbači zapravo definiraju kao osobe kroz komunikaciju sa drugima, kroz iskazivanje nekog svog potencijala u timu, ali naravno i nekolicina njih, naravno manji broj, kroz vođenje. Jer u street workoutu danas diljem Hrvatske imate mlade ljude, neki od njih su čak maloljetnici, koji su u parkovima okupili brojke od 10 do 15, 20 ljudi koje oni vode, koji vode na demonstracije, koji vode na razne prezentacije s kojima znači odrađuju razne projekte. Dakle, taj društveni segment je čak dosta jači. Koliko grad Zagreb ima trim staza za street workout? Definitivno premalo, 5 sve ukupno, na otprilike 1500 do 2000 vježbača. Na tome se aktivno radi. Dakle, evo, Hrvatski savez je u suradnji sa dosta svojih partnera sa različitih strana pripremio ovog ljeta jedan projekt koji je grad Zagreb odobrio, na čemu smo im vrlo zahvalni. Radi se o projektu koji se zove Razvoj zagrebačke mladeži kroz gradnju street workout parkova. U tom projektu se zagovara izgradnja minimalno jednog parka u svakoj od 17 gradskih četvrti. Grad je podržao tu inicijativu i spustio je niže prema gradskim četvrtima i mjesnim odborima. Neki od predsjednika vijeća gradskih četvrti su toliko podržali ideju da žele sljedeće godine u svakom svom mjesnom odboru, dakle, napraviti park. To je popriličan broj, to smo zaista oduševljeni. I evo, situacija definitivno ide na bolje. Zagrebčanke i Zagrebčani, gosti grada Zagreba, imali su prigode uživati u demonstraciji street workouta prošle nedjelje. Tako je, dakle, radilo se o dvodnevnom eventu. U subotu je zapravo bio puno veća priredba. Radilo se o natjecanju u sklopu svjetskog street workout kupa. I recimo, evo, to je uz projekt sa gradom koji radimo, jedan od projekata koji dokazuju ozbiljnost street workouta. Dakle, to nije nešto usput, nije nekav underground pokret koji se sad negdje tu događa nevezan za zajednicu. To je nešto ozbiljno što zahvaća zaista velik broj ne samo mladih ljudi. Radi se o globalnom projektu, skupu natjecanja u 7 gradova po cijelom svijetu, od New Yorka, Tajpeja, Madrida i tako dalje do Zagreba, a veliko finale je u Moskvi. Cijeli projekt prati Eurosport televizija i mi upravo, evo, nakon subote smo se bacili na montažu materijala. Bilo je 7 zemalja je nastupilo sveukupno. Napravili smo u prvi noćni event na svijetu, prvi event na glavnom gradskom trgu. Bio je ogroman show, evo, sa svih strana stižu pozitivni komentari. Borise, evo za kraj, jesu li se liječnici zainteresirali kako ste i na koji način pobijedili svoju bolest? Pa liječnici su, ovako kako sam se ja čuo sa neurolozima svojim, rekli su samo tako dalje i bez odustajanja. Što se tiče toga... Imaju li oni neko svoje objašnjenje? Pa nisam ulazio u duge rasprave, znači sa neurolozima, ali ipak sam išao po gledanju sadašnje situacije zdravstvene, ali samo pozitivni komentari, znači nema negativnih. Di bi ovom prigodom naravno pozdravio i pohvalio Kliničku bolnicu Dubrava, jer stvarno jako lijepa uslužnost i medicinska skrb. Ja ću još jednom pozvati sve one koji su nas slušali danas na drugom Hrvatskog radija, a podosta nas ljudi prema našim informacijama sluša u automobilima, dakle radi se o poslovnim ljudima. Nikad nije kasno nazvati naš broj telefona 611-5522-01 predbroj za Zagreb i nagraditi Borisa za ono što je učinio, a učinio je po mnogima, evo i po svjedočenju svojih supatnika na street workout terenima nemoguće. Dragi slušatelji, Boris Borković sa zagrebačkog Borongaja danas je, kao što ste čuli, jedan potpuno drugačiji tip. Borise, depresija više ne stanuje, vama vozite bicikl, živite u stanu, natjeravate loptu sa svojim sinom Lucijanom. Naravno. To mi je praktički nagrada nakon svega, jer... A depresija, što se tiče depresije, ja ne znam uopće kakav je to pojam. U mom rječniku ne postoji depresija. I ovom isto prigodom zahvalio bi se svim ljudima iz baze Svetice Workout tima,
Antonio Kokorić, Ivan Kajtaz, Mario Špoljarić, sa Petrom smo se čuli malo prije, ove tu ljude neću ni pozdravljati jer sjede nasuprot mene, Siniša Jakšić, Marko Borković, moj brat. Ne znam, ako sam nekog izostavio, ja se ispričavam. Neka ne zamjeri. Tako da, Borise, hvala vam što ste danas bili s nama na Drugom Hrvatskog radija. Hvala Marinu i hvala Marku. Kao što ste čuli, dragi slušatelji, Boris ima svoj životni moto: nemoguće ne postoji. I to sve zahvaljujući, rekao bih, i street workoutu, ekstremnom vježbanju i svakodnevnim treninzima u običnom malom parku u Sveticama. Da. Za rođendan želimo našem Borisu što drugo nego da mu netko ponudi